Ja sam Ana Mrzljak, gastroenterolog i hepatolog i radim u kliničkoj bolnici Merkur i ujedno nastavnik sam na Medicinskom fakultetu u Zagrebu. Fokus mog stručnog, ali i znanstvenog interesa su hepatologija, dakle bolesti jetre i transplantacijska medicina. Sva ta znanstvena istraživanja u području zadnjih desetljeća doveli su do toga da mi danas možemo izliječiti hepatitis C. Hepatitis C je donedavno bio glavna bolest koja je uzrokovala cirozu i zbog kojeg su ljudi završili na transplantaciji jetre, ali su upravo znanstvenici zadnjih desetljeća doveli do toga da je to izlječiva bolest gotovo u svih bolesnika. Što se tiče transplantacije, znači Hrvatska je jedna trenutno od vodećih zemalja u transplantaciji jetre. Što se tiče stope transplantacije, znači mi imamo stopu od 32 na 100.000 bolesnika i ako uspoređujete sa ostalim vodećim zemljama kao što su to Španjolska i Sjedinjene Američke Države, oni imaju stopu od 25. Covid je ove godine privremeno zaustavio transplantacijske aktivnosti u Hrvatskoj, tako da su tijekom travnja zaustavljene sve transplantacije osim prioritetnih jetara. Ponovno u svibnju vratili smo se na naše uobičajene transplantacijske aktivnosti i mi u prosjeku transplantiramo svaki treći dan novu osobu.